Dobar dan, ja sam Mira Trevursić. Ja sam Teuta. Ne znam, možemo take one, take two. To čak i nije loše. Da? Kao gdje ću svi se bacila. Ćemo napraviti to kao foru tipa. Ja sam Mira. Ja sam Teuta. Ja sam Kate. Ako tražiš mjesto gdje se priča o važnim temama bez filtera, upravo si ga našao. Kao i uvijek, iza kamera je naša Kate, sa mnom je Teuta, ja sam Mira. Dobrodošao u Tko je pun. Pomoćnici su dali anonimno svoje iskaze, pa evo jednog koji je bio pokretač naše današnje teme. Tretirate se kao osobnu tajnicu, ako je dijete za koje si potpisao ugovor raditi odsutno, stavljate se bez ikakvog reda i pravila bilo gdje je pomoćnik u tom trenutku nedostaje. Bez ikakve pripreme na to kakva te situacija očekuje. Teme koje vas se stvarno tiču na mjestu gdje se ne bojimo razmišljati na glas. Današnja glavna tema je inkluzija i pomoćnici u nastavi. Evo, ćeš nam ti malo reći nešto više o inkluziji u Hrvatskoj, u svijetu i tako. Evo, ja bi započela možda s pojmom inkluzija. Naime, kao promatrač i edukacijski rehabilitator dio ove struke koja se inkluzijom bavi, često susrećem ljude koji ne razumiju do kraja sam koncept tog pojma, pa čak i među srodnim strukama, a da ne govorimo o nekoj javnosti koja zapravo nije u samoj struci. Naime, inkluzija je zapravo pokret koji je osmišljen i intenzivnije započet sa uvođenjem u nekakve populaciju osoba s invaliditetom i još 60-ih, 70-ih godina 20. stoljeća, najviše na zapadu, Sjeverna Amerika i zapad Europe. Što je bilo prije toga? Prije toga je u čitavom svijetu zapravo prevladavao stav koji je osobe različite od nekakvog tipičnog razvoja diskriminirao i izdvajao iz društva i iz svih aktivnosti koje članovi društva svakodnevno obavljaju, od radnih odnosa, obrazovanja, prava na brak, na potomstvo, do raznih drugih segmenata života. I onda se od tog jednog, nazovimo ga, mračnog perioda povijesti osoba s invaliditetom i njihovog prihvaćanja, gdje ih se vrlo okrutno i jasno izdvalo u ustanove i institucije koje nisu bile namijenjene njima i njihovom boljitku i rehabilitaciji. Najčešće su to bile zatvoreni oblici psihijatrijskih ustanova. U Zagrebu imate primjer ustanove Centar Stančić koja je izgrađena u tu svrhu u kojoj su u bivšoj državi smještali, da tako kažem, šakom i kapom osobe s invaliditetom, s teškoćama u razvoju, pa ih je tamo i danas moguće posjetiti i vidjeti u koliko prevelikom broju su tamo smješteni dan danas i mnogi od njih su svoj život proveli u tim sobama, doslovno neki od njih vezani u krevetima, s premalo stručne pomoći, naravno s godinama. Ne želim Centar Stančić navoditi danas, u današnje vrijeme kao negativan primjer, jer se naravno i ondje inkluzija provela i trudi se mijenjati takav pristup. Međutim, taj period o kojem pričam se naziva takozvani medicinski model. Zašto medicinski? Jer je glavnu riječ u to doba vodila liječnička medicinska struka i kada bi primjerice majci i ocu koji su dobili dijete s teškoćom, liječnik pregledao dijete, pružio svu moguću pomoć sa svoje stručne strane i zaključio da više ne može mijenjati to djetetovo stanje ili teškoću,
savjetovalo bi se roditeljima da dijete napuste ili da ga smjeste u nekakvu, kažem, specijaliziranu ustanovu. Da bi se onda 70-ih pokrenuo taj inkluzivni pokret, kažem najprije u SAD-u, Kanadi pa i zapadu Europe, zatvaranja takvih ustanova i masovne deinstitucionalizacije. Duga je riječ, dakle zapravo su pokušavali svim silama osigurati uvjete u društvu, u zajednici iz koje je osoba potekla, bez obzira na njezin stupanj teškoća, kako bi je mogli izvući, da tako kažem, iz te institucije i osamostaliti koliko je god moguće. Ovisno o tome kolika je teškoća, proporcionalno tome, osoba bi dobivala toliki stupanj podrške u svakodnevnom životu i tu je nastao taj inkluzivni pokret ili pokret samozastupanja i stanovanja uz podršku. I paralelno s time se osmislio niz drugih struka, osim naše koja se vani negdje naziva special education, negdje u Njemačkoj Sonderpädagogin. To je sve zapravo ista grana znanosti i u svakoj od njih se trudilo zapravo razviti pomoćna zanimanja, kao što je ovo o čemu pričamo, zanimanje pomoćnika u nastavi. I tu bi povezala taj tijek recimo s pričom inkluzije u Hrvatskoj, koja je po meni baš uvođenjem prvih asistenata u škole, što nije bio lagan proces i nije išao uz najbolju volju sudionika obrazovnog procesa i, da tako kažem, pomalo na silu isprva. Time je po meni inkluzija u Hrvatskoj dobila jedan potisak i počela sa prijelaskom iz tog medicinskog u socijalni model inkluzije. A socijalni model podrazumijeva, da skratim, osnovni princip, a to je da osobu koja je različita ne smijemo, kao što je ranije tih prijašnjih desetljeća i stoljeća bio princip, ne smijemo tu osobu mijenjati do one mjere da izgubi u potpunosti svoj identitet i osobnosti, osobine i teškoće takve kakve ima, što se prije radilo ekstremnim mjerama, čak i nizom operacija određenih ekstremiteta, kojekakvim zahvatima koji su mijenjali samu osobu i pokušavali nju kao da je neka skulptura glinena preoblikovati kako bi je uklopili na silu u neki kalup u društvu. Da bi se onda u socijalnom modelu počelo i shvatilo konačno da je potrebno mijenjati okolinu, taj kalup moramo malo izbrusiti i preoblikovati da bismo osobu takvu kakva je uklopili u našu zajednicu i prihvatili. Dakle, inkluzija nije samo ovo što imamo u Hrvatskoj i u našoj sredini, stavljanje te osobe, doslovno smještanje fizičko osobe u neku razrednu zajednicu, neku školu, neki vrtić, na neko radno mjesto i onda ignoriranje te iste osobe, nego zahtjeva i traži shvaćanje i određeno educiranje o toj teškoći, a zatim i prihvaćanje. Bez prihvaćanja to je čista integracija, to je pojam fizičkog smještanja osoba u neku sredinu, a nema veze sa inkluzijom zapravo. Tako. I kao društvo općenito dosta treba raditi na prihvaćanju. Ima tu dosta, vjerujem, još dodatnih informacija. Između ostalog smo bili jako pričali s ima i određenih zakona koji su se pokrenuli vis-a-vis toga. Da, ti zakoni su zapravo omogućili veliki iskorak u svijetu. Tamo je 2006. godine donesena konvencija o pravima osoba s invaliditetom. Njome se zapravo u detalj opisalo što je pravo svake osobe na ovom svijetu, uključujući i osobe s invaliditetom, i kako im zajednica, odnosno mi, društvo, moramo i na kakav način pružati podršku
da bismo osigurali uspješno uklapanje u društvo. Znači i pravo na rad, i pravo na obitelj, i pravo na obrazovanje. To je učinilo jedan baš tsunami u našoj populaciji osoba s invaliditetom i teškoćama u razvoju, budući da ih se konačno uvažilo kao ravnopravne članove društva i ta je konvencija onda pokrenula donošenje niza drugih pravilnika, protokola koji onda detaljno, znači sama kroz te europske projekte, navode rokove i smjernice po kojima se mora implementirati ta ideja. Tu moram pohvaliti nas da smo dosta brzo potvrdili samu konvenciju, isto ja mislim 2007. i potpisali je i onda prema njoj krenuli s promjenama naših zakona, naših pravilnika i pisanjem određenog niza novih pravilnika. Među njima je bio pravilnik o odgoju i obrazovanju kako osnovnoškolskom, tako i srednjoškolskom djece s teškoćama u razvoju i bilo je i segmenata nacionalnog kurikula, odnosno prijašnjeg HNOS-a, koji su konačno uveli članke koje se tiču različitih nivoa zahtjevnosti odgojno-obrazovnog programa, kojim se sve člancima dijete, po kojim člancima može obrazovati, ali su isto tako opisali i cijeli niz specifičnih nastavnih odgojno-obrazovnih područja, predmeta i kako ih provoditi, kojim aktivnostima, kojim metodama, uz kakvu didaktičku pomoć. Sve se to našlo u našim vrlo lijepo napisanim zakonima. Pitanje od tih godina kad su uvedeni, koliko smo mi kao narod iz riječi u djela tako. I koliko etički i koliko dosljedno, ja bih rekla svakako da struke poput naših u tome prednjače. Rekla bih čak za nas da smo fanatici i svugdje gdje vidim nekog svoje struke u školi ili nekoj ustanovi, sigurna sam da je obavio svoj dio posla i osvijestio tu sredinu, međutim nije slučaj baš čest jer je naše struke dosta malo, da u svakoj školi imamo edukacijskog rehabilitatora, od toga smo daleko, da svi oni... Još radiolatora, da imamo i pedagoga i psihologa. Ili primjerice u hijerarhiji kad gledamo lokalne samouprave, gdje su ti edukacijski rehabilitatori kojima je to najuže područje njihovog rada. Ali htjela sam reći za taj pravilnik zašto je on važan u mom svakodnevnom radu i svima nama koji surađujemo ili s pomoćnicima u nastavi ili s roditeljima djece s teškoćama, pa i njima samima, ovim putem im roditeljima koji se možda tek susreću s dijagnozom, koji odlučuju žele li dijete upisati u redovan sustav ili poseban sustav obrazovanja. U pravilniku je navedena orijentacijska lista vrsta teškoća, kojih je 7 kategorija. Imate kategoriju oštećenja vida, sluha, jezično-govorno-glasovne komunikacije, specifičnih teškoća u učenju i raznih drugih u koje spadaju onda i autizam i ADHD i nekakvi psihoemocionalni problemi, u konačnici kategorija višestrukih teškoća u razvoju. Tako da je jako u tom pravilniku detaljno opisana ta populacija učenika i za svaku od njih preporučen određen oblik inkluzije. I na to se roditelj uvijek može pozivati, bitno je znati gdje tražiti, dobro znati pročitati ono što je napisano i iskoristiti to za boljitak djeteta. Pa kad me netko pita čime se bavite, znam ponekad skratiti pa reći evo od tih 7 kategorija logopedi su uglavnom primarno zaduženi za 3. jezično-govorno-glasovne teškoće i specifične teškoće u učenju, dok je sve ostalo manje više
iz oštećenja sluha, ispričavam se, gdje onda logopedi koji imaju znanja i kompetencije kao što su znakovni jezik, određene metode uvježbavanja ostatka sluha, to je njihovo područje. Dok je oštećenje vida, intelektualne teškoće, višestruke teškoće, razvojne teškoće poput autizma, ADHD-a, motoričke teškoće, to su područja kojima se bavi jedan edukacijski rehabilitator, ovisno o tome gdje je zaposlen. Je li to zdravstveni sustav, sustav socijale ili obrazovni sustav. Ali tu bi ja tebe pitala vezano uz pomoćnike u nastavi, kako je tvoje viđenje stanja prije nego malo o toj vrsti inkluzije, odnosno tom dijelu inkluzije popričamo, kako je stanje iz tvoga bavljenja tom problematikom u Zadru i našoj županiji? Evo, mi smo prošle godine, jer Druga mladih Ahimsa je prošle godine prvi put prijavila projekt, odnosno, znači, 2023-2024 školska akademska pedagoška godina, ja? Nakon toga smo sad prijavili drugi, 2024-2025 i sad tamo su otvorene prijave i za 2025-2026 godinu. Poprilično sam bila, ja bih rekla, neugodno iznenađena. Iako sam kroz udrugu djelujem od 2017. godine, ali samim krajem 2016. smo se osnovali i inkluzija mi je dosta zanimljiva i volim sve što to područje sve uključuje. I onako, kroz neke manje stvari, kroz neke malo veće stvari, ali uvijek se stvarno trudim ka tome ići. I uglavnom kroz sad taj rad, a stvarno jako puno toga smo imali, ne mogu reći da sam bila upoznata da je stanje baš tako. Ja sam znala da su prije, recimo, pomoćnici znali biti u vrtićima i u školama volonterski. I to sam onako tu i tamo bi nešto načula, ali zapravo jako malo. I znala su roditelji to pokrivali financijski iz svog džepa, u smislu, znači nekad bi netko išao raditi kao volonter, ako trebamo platiti nekakav putni trošak ili topli obrok ili nešto, dok su neki, recimo, baš vjerojatno plaćali nekakvu plaću. Pa evo, tu bi se ubacila, oprosti što prekidam, moje iskustvo u Zagrebu nakon fakulteta je 2 godine baš takvog oblika rada kao pomoćnik u nastavi, ali u sklopu predškolskog sustava, gdje ti je zapravo jedini način da taj vrtić u Zagrebu prihvati mene kao pomoćnika u nastavi curici s poremećajem spektra autizma. Jedini način je bio da ja stupim nogom fizički u tu njihovu zgradu, da ravnateljica zavede mene službeno kao volontera, jer nije postojao nikakav drugi... Tako tebe vrtić pravda kao volontera tamo, da li roditelji isplaćuju ili ne, to ovisi opet o roditelji. Roditelj je u tom slučaju isplaćivao minimalca. Ja sam kao mlada edukacijska rehabilitatorica svjesno na to pristala, međutim to su bile prije one prve plaće službene prvog pomoćnika u nastavi, izrazito niske cifre i zapravo je bilo dovoljno za doslovno pokaz mjesečni od 200, 300, 500 kuna. Što se popravilo donošenjem pravilnika, to i sama znaš. Prvo je bio jedan pravilnik, pa je sada se promijenilo i to. Da. Sad mi je ovo super što su pomoćnici zaposleni do 31. kolovoza i dalje ne znam koliko je to kao dugoročno nekako rješenje, jer oni uglavnom prate i djecu, ili su prva 4 razreda s njima, neki su od 1. do 8. Neki ih čak prati i u srednju školu, Tako da dijete jednom kad dobije rješenje ili o svojim teškoćama i o potrebi za pomoćnikom u nastavi, taj dio mi recimo još nekako, nije mi jasan da je pomoćnik tu
godinu dana je, što me dosta iznenadilo i recimo, ne znam, evo, s obzirom da smo mi kao udruga prijavili projekt, ja sam voditeljica projekta, što znači da sam ja zadužena osobno, ja sam na mjestu poslodavca, potpisujem ja njihov ugovor i recimo evo sad prošle godine izašao je novi pravilnik, međutim sve je bilo dosta onako brzo. Izašao je novi pravilnik i recimo nisam mogla potpisati s njima ugovor o radu dok ministarstvo ne donese odluku. Znači još fali ta nekakva koordinacija unutar samog sustava koja bi zapravo sad to dalje sve primijenila. Ali evo, vjerujem ove godine je sad već ranije raspisan natječaj, tako da vjerujem da će i odluka biti ranije donesena. I mislim, vjerujem da će se sad to već lagano neke stvari mijenjati, mislim, vidim da kroz vrijeme se mijenjalo, međutim, mene i dalje to, ne znam, evo ja sam provela prošle godine, nakon prve godine sam bila onako dosta, falilo mi dosta toga jednostavno. Pa sam prošlu godinu pisala, dodala sam odmah i supervizije i suvršnjačke podrške za same pomoćnike, s obzirom da koordinirala sam sa brojnim volonterima koji su volontirali sa osobama sa teškoćama u razvoju, ja i sama volontiram s osobama sa teškoćama u razvoju. I jednostavno ta neka potreba da te neko usmjeri, da te neko posluša, da neko, to je jako bitno. To je stvarno bitno, pogotovo za nekog koji je sa djetetom dulji period, nama su recimo volonteri na sat, dva, maksimalno 3 tjedna. Kad neko ipak svaki dan, određeni vremenski period, to ipak nosi određenu težinu. Ustoji postoji taj, do sada je bio taj manjak nekakve edukacije, uvjet je znači 4-godišnja srednja škola, u kontaktu sa različitim pomoćnicima iz različitih i škola i ne znam, mojih i poznanika i tako dalje, dođeš do informacija da neki nisu uopće upoznati sa samim teškoćama djeteta s kojima rade. Dakle, nisu uopće vidjeli neki dokument da bi se oni mogli pripremiti na svoju ruku, ali barem nekako za taj rad sa djetetom. Jel? Tako da evo, i tu se isto sad uvela promjena, počela je ta edukacija u sklopu u različitih učilišta po državi, jeli? Svaka županija, svaki grad, nije svaki grad, ali usmjereno su to organizirali, to traje, sad ćeš ti znati više od mene, imaju praktični dio, teoretski dio i praktični dio. Škola ili vrtića ili srednjih škola u kojima pomoćnici najčešće budu zaposleni, a da ne znaju u razgovoru s njima što si uočila uopće opisati teškoću razvoja djeteta s kojim rade. Tome još uvijek razlog to što je sve zapravo u tom pravilniku lijepo napisano, ali nije dovoljno detaljno provedeno protokole. Neke stvari su dosta dvosmislene. Neke se kao referiraju da se prati kako i odgojno-obrazovnim djelatnicima, znači kako učiteljima, pedagozima, onda opet s druge strane recimo nedostajala je odluka o godišnjem odmoru koja bi definirala sada da kada oni zapravo imaju godišnji odmor. Ili, na primjer, što se tiče pomoćnika u nastavi, te duljine boravka uz dijete. I to je ostalo prilično nejasno u pravilniku, pa i u praksi. 45 minuta ili je cijeli sunčani sat? Tako je. Da ne govorimo godinama, znači cilj pružanja podrške djetetu je da ono s vremenom razvije viši stupanj samostalnosti i manje treba našu podršku, međutim neka djeca će do kraja školovanja biti u nekoj mjeri većoj ili manjoj u potrebi za podrškom pomoćnika. Ono što se kod recimo djece s poremećajem spektra autizma preporučuje kada mijenjaju iz behavioralne modifikacije koju provodimo, znači trudimo se djetetu kod tako velikih promjena, tih takozvanih tranzicijskih perioda iz osnovnog u srednjeg, gdje mu se mijenja apsolutno sve, i učenici u razredu, i profesori iz grada u koji odlaze svakodnevno. Tu bi se
tu bi ja preporučila da pomoćnik ostane isti kao u 8. razredu i da prijeđe s njim, sa učenikom zajedno u srednju, jer time osiguravamo barem taj jedan postotak istih okolnosti kao konstantu, što kažeš, koja umanjuje anksioznost, umanjuje onaj rizik od nepoželjnih ponašanja i regresije u neka prijašnja ponašanja. Ali što se tiče tih, kažem, osobina teškoća, tome je, kažem, još uvijek razlog što ovisi doslovno o tome tko vam radi u stručnoj službi, kakav je njegov stav. Je li to uopće itko moje struke ili je to samo pedagog, psiholog, netko ko primarno u školi nema ulogu primarno raditi s djecom s teškoćama u smislu podrške učenju, metoda modifikacije ponašanja, aktivnosti senzorne i tako dalje. Tu se događa da onda ni taj nije svjestan važnosti opisivanja teškoće osobi koja će s njime raditi. Onda pak ono što se dotaklo edukacije i kriterija srednjoškolskog obrazovanja koji dajemo osobi koja traži, zahtijevamo da ga zadovolji, osobi koja želi taj posao. Pokazalo se u znanstvenim istraživanjima, najmodernijima, vezanima uz inkluziju, da iako bi logika nalagala što je osoba više obrazovana, više znanja ima i više može pružiti djetetu, to je istina, ali se zapravo srednjoškolsko obrazovanje pokazalo najidealnijim za pomoćnika u nastavi i istim tim istraživanjima je pokazano da onaj tko je prekvalificiran i ima više ili visoko obrazovanje, češće i brže odustaje od zanimanja. A malo prije smo rekli djetetu koji treba konstantu i oslonac, barem jedan u vrlo promjenjivoj, nepredvidljivoj sredini škole ili vrtića, njemu je važno ostati uz istu osobu što je dulje moguće, koliko mu je potrebno. Znači, vezano uz edukaciju pomoćnika u nastavi koju si spominjala, kako je bilo prijašnjih godina, kako je od 2024. dakle kraja prošle godine, sredine, kada je u pravilniku uvedena obaveza završavanja te edukacije. Događalo se evo u našem gradu. Ja sam slučajno 2010. održala, 2015. sam održala prvim 2 grupama polaznika, dakle negdje 60-ak nezaposlenih ljudi sa zavoda je poslano na edukaciju za pomoćnike u nastavi pri jednom učilištu i to je bila prva grupa ljudi koji su u Zadru imali završenu edukaciju od 220 ili 240 sati nastave, od čega je 90 sati teorije i još 100 i nešto prakse. Događalo se da s tim papirom, s tom diplomom, za koju su se uživo educirali dolazeći tamo svakodnevno na nastavu koja bi trajala po 3 sunčana sata svaki dan ili nekoliko puta tjedno, ovisno o rasporedu, i za sve one sate prakse koju su odradili po školama u gradu Zadru i šire. Oni su dobili dakle tu diplomu i nailazili na zatvorena vrata. Zašto? Zato što još nije bilo u pravilniku to uvedeno kao obaveza i moglo se tražiti krivine, da tako kažem, pa se događalo konkretno i osobno imam kontakt s tim svojim prvim polaznicima dan danas, neki od njih vrlo predani i ustrajni, rade sve ove godine u toj struci i doslovno mi javljaju stanje s terena. Znali su reći da ih se na intervju za posao tražilo potvrdu sa trodnevne edukacije koju je držala ta kolegica i još niz drugih u gradu. Koja je trajala nekih 20 sati. Koja je trajala 3 dana, 2 dana, 1 vikend i 20 školskih sati, a ovo im se još nije priznavalo kao prednost. Da li se u međuvremenu
evo kažem, prepoznalo važnost od strane ministarstva isto te edukacije i tek kad se nažalost ili na sreću uvede nešto u pravilnik, postaje obavezno. I sada evo nastavkom rada s tim pomoćnicima uviđam da je uvođenjem edukacije kao obavezne zapravo je dvosjeklim mačem riješen problem. S jedne strane su svi unificirani, svi će raspolagati istim kompetencijama, barem u teoriji, a s druge strane nametnuto im je to kao obaveza tim ljudima koji se odluče na ovo vrlo stresno i teško i odgovorno zanimanje. I čim je nešto nametnuto kao obaveza, automatski stvara jedan vid otpora, međutim tu smo mi onda kao struka, predavači, zaduženi motivirati ih i objasniti prednosti. I moj je dan da svaka osoba u grupi od jedno 30-ak polaznika koja se educira za pomoćnika u roku par dana već uđe nekako u dubinu tih predavanja i teorije, jer je vrlo, kako si i rekla, zanimljivo područje. I onda kad predavač u teoriju unese još primjera iz prakse, postiže se uspjeh s tim ljudima jer shvate koliko je dragocjeno. Da ne govorimo o onima koji rade već godinama bez te edukacije i onda im konačno zna biti komentar. Sad mi je jasno, jer sad mi je sjelo, sad sam ja povezao zašto on radi tu jednu radnju na takav i takav način, zašto recimo ovisi o rutini, zašto ima potrebu i zašto mu ja moram biti podrška 5 puta u jednom satu odlaženja u mirniji prostor ili u šetnju i tako dalje. Da, poprilično zanimljivo, jer i njima sigurno to sve čut. Mislim, posao je stvarno poprilično human, zahtjevan s jedne strane, a opet jednostavno predivan. Na kraju čela. Tako da I ti imaš iskustvo rada, pardon što upadam, s osobama s teškoćama u razvoju, uvelike, i složit ćeš se, naš Jurica Milin je, ako ga smijem ovim putem diviti mu se i spomenuti ga. Evo, vaš rad je meni bio isto takva emocionalna i u svakom smislu nagrada susresti vas dvoje u našoj sredini Zadarskoj kao jednu toliko lijepu iznimku u kojoj se vašim radom probilo sve one ustaljene predrasude, ako osoba s teškoćom prošla je već svoj odgojno-obrazovni proces, što je tu je, to su njezine sposobnosti, to su njezina postignuća, ovo su teškoće, moguće i te očekivanja kriterije promijeniti jedan kvalitetan. Ja još se ne mogu i za knjigu, i za predstavu, ja sam još, mislim, činjenica, mislim, Jure sad, mi smo krenuli, on je imao 32 godine, taman je trebao napuniti 33 i nije znao, znači, čitati i pisati. Danas čita, zatvori se sam u sobu, čita knjigu malim tiskanim slovima. Ušao potpuno drugi svijet. Totalno, znači, zavolio. Prvo smo morali, prilagodila sam prvo, znači, da su to velika slova, njih je više, ajmo reći, razaznavao, kad sam gledala abecedu, njih je više razaznavao, da smo to, vidjela sam one velike rečenice, nepoznate riječi, recimo vokabular koji je književan, može biti kratka riječ, ali njemu nije poznata i njemu kao nju i kad pročita i kad on spoji ta slova i on to spoji u jednu riječ i on to izgovori, njemu to nema smisla. I on odmah traži nešto, on odmah krivo povezuje da krivo je kao pročitao i ona traži nešto slično toj riječi što zapravo ima značenje njemu, njegovom. Asimilira odmah. Da, i onda smo i to prilagodili i u principu kad smo to sve nešto, kad smo pomakli sve te neke ometajuće okolnosti da nauči čitat, zapravo je to prigrlio i evo čita, mislim, ja smo sam velikih vještina, mala slova,
To je veliko korak. Toliko je ono, ja sam još podolila sve. Točno, i meni još nema ljepšeg postignuća nama koji stvarno radimo. Iz prve ruke smo u kontaktu s osobama s invaliditetom i teškoćama u razvoju, kada vidite sve one papire koji ga opisuju dosjeima, nalaze od malih nogu, mišljenja stručnjaka, testove, rezultate testova koji su objektivni i takvi su kako jesu. I unatoč tome uspijete ustrajnošću, predanošću i stručnim metodama kao što je primijenjena analiza ponašanja, koju također zastupam i volim, i slične metode podrške u učenju, razvojne metode, koliko upornošću i redovitim discipliniranim primjenama i uvođenjem, provođenjem toga možemo promijeniti u onom životu koji je već kao izgleda kao da je zacrtan i nema nekih, ne bi trebalo biti nekih još velikih pomaka, a zapravo je sve moguće, malo bolje i sve se može. Mislim, neke stvari vjerujem da, kad neke stvari možda se i ne mogu povezati na kraju dana, ali negdje se nešto može. Tako da treba se uvijek truditi, uvijek raditi. Svakako, naša struka ima jedan bazični, ne bih rekla problem, ali vezan je uz svjetsko stanje i stav prema financijama koje ulijevaju u taj vid medicinske i terapeutske pomoći. A to je da i psiholozi, i mi edukacijski rehabilitatori, i behavioralni modifikatori, svi se držimo rezultata testova, a testovi su standardizirani oblik procjenjivanja onoga što vidimo na osobi izvana, što vidimo u ponašanju koje pokazuje, što vidimo u različitim psihofizičkim osobinama koje također možemo procijeniti. Međutim, preskup je onaj najispravniji način ulaženja u sposobnosti i teškoće jedne osobe, a taj bi način bio snimanje mozga, funkcionalnom magnetskom rezonancom. Dakle, to je metoda koju za sad u vrlo uskim i vrlo malobrojnim uzorcima osoba s teškoćama uz odobrenje različitih vrlo imućnih instituta na zapadu provode neki od liječnika, neurologa i neuropsihijatara, gdje onda u trenutku kada osoba radi određenu aktivnost, kada čita, kada jede, razgovara s nekim, pokazuje mimiku ili ne pokazuje, pokreće neki dio tijela ili ga slabije pokreće zbog cerebralne ili neke motoričke teškoće, in real time, znači u trenutku snimamo mozak i gledamo koji dio i koji centar u mozgu i koja jezgra zapravo bolje ili lošije, da tako kažem, radi i kako je zapravo mozak umrežen. To bi bio revolucionarni jedan pomak u struci o kojem sanjamo i potrebno je još očito ulaganja financijskog da bi se proširilo. Ali s ovim što imamo, s čime raspolažemo, radimo najbolje što možemo i tu zapravo polazi onda niz metoda, kao što si rekla, kojima možemo naizgled tvrdokorna, nepoželjna ponašanja ili naizgled vrlo slabo razvijenu adaptivnu vještinu kao što je vrlo loše čitanje, uvelike unaprijediti. I tu onda djelujemo na ono što, kažem, je evidentno, a to je podražaj koji prethodi nekom postupku, rečenici, izjavi, nečijoj ponašanju i posljedica ponašanja na koje opet tako utječemo možemo posredno mijenjati to ponašanje, ali je za to onda potrebno vjera u boljitak i ustrajnost i motivacija vrlo jasna da bi se vidjelo je djeluje li ili ne.
uglavnom djeluje i mene stvarno oduševljava svatko koga sam upoznala, ti si mi prva u Zadru ko dijeli za time strast, jer je metoda baš jedna od rijetkih znanstveno provjerljivih i provjerenih metoda u našoj struci. I to bi isto, sa svoje strane, da prestanem dalje vjetlati, dodala kao uvodnu jednu misao i roditeljima i struci. Obratite pažnju koliko je metoda koju ćete upisati kao tečaj, kao edukaciju, kojom raspolažete i želite primijeniti na svom djetetu, na svom učeniku ili osobi s kojom radite, spada li u kategoriju i koliko je znanstveno provjerena, je li uopće provjerljiva ili je neprovjerena i neprovjerljiva. Posebno kada kao roditelj odlučujete o vrlo skupim, nažalost, satima različitih tretmana i o tome gdje ćete dijete upisati i voditi na pojedinu terapiju ili metodu kao što je senzorna terapija, ABA, pomoć u učenju, postoje različiti privatni kabineti već i kod nas u Zadru, kamo sreće da ih je i više. Što je veća konkurencija, zna se, veća će biti kvaliteta usluge i u svakom slučaju bi to bila moja misao da malo googlate, vidite u koju kategoriju metoda to spada. Jer recimo senzorna integracija je dugo spadala u znanstveno neprovjerene metode, ali je bila provjerljiva. Tek vrlo izoliranim nekakvim provođenjem metode, odnosno provođenjem u idealnim uvjetima je bilo moguće vidjeti koji faktori izolirati te utjecajne faktore koji utječu na uspjeh djeteta, koji ne. Ali je to inače u ovim društvenim, humanističkim, pomagačkim usmjerenjima teže, dok je primijenjena analiza ponašanja egzaktno, znanstveno provjerljiva i provjerena metoda. To je ogromna razlika. A sada evo i senzorna nekako ipak prešla u tu kategoriju. Tako da nije, kao što je brain gym ili neurofeedback, nije zgorega provjeriti i jednostavno pročitati malo više i onda donijeti informiranu odluku kao roditelj. Dobro, evo baš mi je bilo zanimljivo čuti. Također, To je to mogla biti slušna satima i danima. Oba strana. Dobro, više drugi put ćemo onda nastaviti. Malo više i pomoćnici. Ko su nam? Tko je pun? Po negativnim komentarima stvorili smo i ovu epizodu i nadamo se da smo vam uspjeli približiti koliko zapravo pomoćnici u nastavi mogu utjecati na inkluziju osoba s teškoćama u razvoju u društvu. Želim se zahvaliti svim pomoćnicima koji rade ovako divan i plemeniti posao i nadam se da ih neće obeshrabriti sustav koji možda često zapravo nije usklađen. Tako da evo, veliko vam hvala i ovim pomoćnicima koji su sudjelovali u našoj anonimnoj anketi s kojima smo zapravo prikupili malo više saznanja o mišljenjima i stavovima samih pomoćnika u nastavi. Hvala što ste slušali našu epizodu Tko je pun. Do sljedećeg puta kada vas očekuje tema plaće. Ostanite svoji, ne bojte se pričati glasno. Like, share, subscribe.